Načelnik opštine Novi Grad je stigao u naš studio. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama i dobro jutro gledalcima televizije Sarajevo. Evo, prvi put ste u Sarajevskom jutru. Pa, prvi put u ovoj emisiji i u ovoj ulozi. Načelnik ste postali posle ovih lokalnih izbora, kompletna vladajuća struktura u opštini Novi Grad se promijenila, pa kako je sve teklo poslije toga? Pa dobro, u pravu ste, jedna promjena nakon 12 godina je zaista bila osvježenje. Mnogo stvari se dešava nakon toga. Naš slogan je bio pokrenimo Novi Grad zajedno i mnogo stvari smo već pokrenuli u samoj administraciji. Imali smo naravno i formiranje općinskog vijeća u periodu koji je iza nas, zatim nove odluke o organizaciji, unutrašnjoj organizaciji službi. Trenutno se rade novi pravilnici o organizaciji, tako da će to izgledati puno svježije nakon što krene funkcionisati po jednom novom sistemu i novoj zamisli. U ovo 2 mjeseca i nešto više od kad sam preuzeo dužnost, zaista smo počeli da radimo na skoro svim tačkama iz našeg programa, napravili određene konkretne korake, pa evo u ostatku emisije možemo i pojedinačno O o svim tim temama. planiranim i već urađenim koracima. Ali prije toga ćemo o općinskom vijeću. Sarajevske općine su imale neki problema oko formiranja. Da li ste vi općinsko vijeće demokratski formirali? Pa, kada je u pitanju uopće Novi Grad, nije bilo nikakvih ozbiljnijih problema. Formirana je stabilna većina. SDA ima predsjedavajuću općinskog vijeća, gospođu Edinu Gabelu. Imamo zamjenike predsjedavajuće općinskog vijeća, 4 zamjenika. Možda i to dijelom olakšalo samo formiranje, obzirom da druga vijeća imaju manje zamjenika prema svojim poslovnicima. Napravljen je izbor vijećnika za gradsko vijeće i to je prošlo bez ikakvih problema i bez prigovora. U drugim vijećima su bile određene žalbe koje je Centralna izborna komisija rješavala ili riješila. Što se tiče Novog Grada, tu je prošlo bez problema. Imamo samo jednu situaciju da čekamo odluku CIK-a, obzirom da nijedan vijećnik nije ušao u vijeće srpske nacionalnosti, tako da će se vjerovatno desiti da će Centralna izborna komisija povući sa dubine liste, kako oni to kažu, nekoga od vijećnika, odnosno kandidata na izborima koji su srpske nacionalnosti, kako bi se broj koji mora biti u gradskom vijeću zadovoljen popunio, a u Novom Gradu nema nijedan i očekujemo da se to u ovim danima desi, da Centralna izborna komisija donese konačnu odluku kojim vijećnicima će biti dodijeljen mandat u gradskom vijeću. I onda ste vrlo entuzijastično krenuli u nove pobjede u općini Novi Grad. Šta je to što trenutno radite i koji su to projekti koji su vrijedni pažnje? Pa tako je, od prvog dana smo krenuli sasvim snažno i otvoreno. Ono što se znači trenutno dešava je priprema budžeta za 2013. godinu. To je jedan proces koji ima svoj put. Mi bi 11. februara trebali imati općinsko vijeće kada će prijedlog budžeta biti na vijeću. Nacrt budžeta je već ranije usvojen. Ja ću sada reći da sam imao u periodu koji je iza nas više sastanaka sa većinom ministara iz vlade kantona Sarajevo, zatim sa direktorima Zavoda za izgradnju, Zavoda za planiranje, direktorom Direkcije cesta kantona Sarajevo, možda i 10 sastanaka do sada, obzirom da imamo dosta tema ili problema iz oblasti infrastrukture, saobraćajne, pa mogu reći da u određenim stvarima smo već napravili ozbiljne korake i dogovore. Naprimjer, sa Ministarstvom zdravstva kantona Sarajevo smo dogovorili da krenemo sa rekonstrukcijom Doma zdravlja Kumrovec u ovoj godini, čak sa ozbiljnim izgledima da se onaj u ovoj godini završi. To je objekat koji je u jako teškom stanju, to znaju svi stanovnici kantona Sarajevo. Sva projektna dokumentacija u općini Novi Grad je završena, stvari su spremne za izdavanje građevinske dozvole, sačekat ćemo samo usvajanje budžeta kantona Sarajevo. Imamo raspoloženje ministra Eldana Lokmića da u ovom pravcu idemo u prvoj godini dana. To je recimo vrlo značajan projekat koji je pred nama, on ima sve preduslove da krene. Druga bitna stvar koja će se dešavati, a tiče se rekonstrukcija ulice Adema Buče. Ostalo je još da vodovod, jedan dio vodovodnih cijevi zamijeni u trupu te ulice kako bi se mogla ići u cijelu rekonstrukciju u ovoj 2013. godini. Mislim da će to biti veliki projekt koji puno znači ovoj općini. Puno smo planirali i radili kada su u pitanju školski objekti. Dogovoreno je već sa načelnikom općine Novo Sarajevo da zajednički krenemo u izgradnju škole na aneksu. Srušen je stari objekat koji se nalazi na tom prostoru gdje treba da se gradi škola. Prije nekih mjesec dana je to taj dio posla završen. Trenutno smo u pregovorima i sa Ministarstvom obrazovanja oko samog ugovora o sufinansiranju, obzirom da će najvjerovatnije projekat finansirati pored ove dvije općine i Ministarstvo obrazovanja kantona Sarajevo. Izvjesno je da će ova škola početi da se gradi u 2013. godini. Nećemo je moći naravno završiti, ali vi znate da projekti koji se počnu na kraju budu i završeni.
posvetili smo mnogo pažnje, puno sastanaka, puno aktivnosti u vezi devete transverzale ili spajanja dva dijela općine Novi Grad, takozvanog Kolskog mosta u Boljakovom potoku. Jedan dosta složen problem sa tehničkog aspekta, obzirom da je u neposrednoj blizini željezničke pruge potrebno napraviti jednu saobraćajnu petlju koja će povezivati devetu transverzalu. I olakšati mnogim građanima Sarajeva kretanje, posebno tako u jutarnjim satima. Oko 40.000 ljudi živi na tom prostoru općine koji nije povezan sa ostatkom. Treba će značajna financijska sredstva da se riješe imovinsko-pravni odnosi na tom dijelu. Ja moram reći da smo mi oko 2,5 miliona maraka već na neki način obezbijedili, koji su trenutno na računu općine Novi Grad, pa ćemo ih putem Zavoda za izgradnju kantona Sarajevo investirati u rješavanje imovinsko-pravnih odnosa na ovoj transverzali. Također, prije toga se mora desiti to da direkcija cesta pribavi urbanističku saglasnost od općine Novi Grad i da nađe tehničko rješenje. Mislim da su blizu tog rješenja koje će uspjeti da pomiri stvari na terenu. Nama je prioritet tog momenta spajanje sa ulicom Safeta Zajke, koja postoji, koja egzistira, ali nam veliki problem stvara plan gradskog autoputa i također ovo tehničko rješenje mora biti usklađeno sa tim planom. Na terenu mi tog autoputa nemamo i vrlo je komplikovano praviti nešto čega nemamo, praviti spoj. Prilagodi se nečemu čega nema. Da. Tako je, ali je nevjerovatno da ljudi iz Zavoda za planiranje, iz te struke, apsolutno ne odustaju. Vjerovatno je naravno to princip njihovog rada, ali oni ne žele. Ja sam imao i određene prijedloge da imamo rješenja koja bi bila u fazi ili u nekoj privremenoj upotrebi. Oni ne žele da razgovaraju ni o kakvim privremenim rješenjima. Traže da tehničko rješenje bude i konačno. Mislim da ćemo ga ubrzo pronaći i to će značiti puno. Paralelno vodimo aktivnosti sa lotom 2C na Sarajevskoj zaobilaznici. Postoji određena mogućnost da čak bude spojen sa devetom transverzalom i to bi značilo puno kvalitetniji saobraćaj u gradu Sarajevu, u općini Novi Grad. Evo, to su neke možda od najvažnijih aktivnosti. Pomenut ću još da smo u proteklom periodu organizovali jedno otvoreno klizalište koje je postavljeno na Dobrinji. To su gledalci imali priliku vidjeti. Ja sam nekoliko puta bio, posebno u danima vikenda je prepuno, čak i nema dovoljno prostora za klizanje, ali vidim da djeca to vole. Onda načelniče, iduće godine malo veće. Tamo provode vrijeme. Pa od ovih koja se mogu praviti kao montažna klizališta ili pokretna, ovo je najveće, ali možemo napraviti dva iduće godine, tako da napravimo više prostora. I vrlo je primamljiva i cijena klizanja na tom klizalištu. Na Dobrinji su naravno pozvani svi građani Sarajeva, ukoliko u ovim teškim vremenima žele klizati, i sasigurno će moći iznaći sredstva za klizanje na ovoj lokaciji. Vratimo se mi izgradnjama u općini Novi Grad, mnogo toga se gradi i nadamo se da ćete sve započeti. Dobro, što ste rekli, počinjem. U 2013. Ali evo, mi smo i jučer u Dnevniku tretirali temu oko njemačke kompanije i izgradnje njihovog objekta. Dok li je stigla ta priča? Pa to je jedan problem koji smo mi naslijedili u općini Novi Grad. On traje već nekih, mislim, oko 3 godine. Mislim da je ovaj investitor pogrešno vođen od početka. Njima je rečeno da oni mogu pribaviti građevinsku dozvolu tako što će kupiti zemljište i građevinsku dozvolu od firme Žica, a da u tome ne plate rentu, jer je firma Žica oslobođena kao firma koja je tu postojala i godinama ulagala u taj lokalitet. Naravno, došao je problem kada je to trebalo realizovati na pravni način. Je bilo vrlo komplikovano ili nemoguće donijeti rješenja da se investitor koji nije bio posjednik niti objekata, niti je ulagao u taj prostor ranije, oslobodi plaćanja rente. Vršilac dužnosti općinskog načelnika je čak potpisao rješenje, iako ima upozorenja od pravobranioca i službi da se ovaj investitor ne može na taj način osloboditi rente. On je ipak potpisao rješenje, ali je i prije nego sam ja došao u općinu Novi Grad, općinski pravobranilac uložio žalbu, a zatim pokrenuo upravni spor na sudu kada je ovo u pitanju. Ja sam u želji da mi pokušamo ipak da se upravni sporovi traju nekad jako dugo i neizvjestan je na kraju krajeva i ishod svega toga. Neizvjesno je da li investitor ima dovoljno vremena čeka. Ja sam organizirao jedan sastanak 9. januara sa predstavnicima Bauhausa. Dao sam jedan prijedlog rješenja kako bi se moglo do građevinske sezone obezbijeti da ovaj objekat počne da se gradi, ali naravno uz plaćanje obavezu plaćanja rente, s tim da smo dali neke mogućnosti koje su zakonske, da ona ne mora biti isplaćena u momentu, već se može kroz ugovor regulisati u možda 2 do 3 godine. Mi sada čekamo odgovor iz Bauhausa da li će oni biti spremni da na ovaj način idu u rješavanje ovog njihovog spora. To je sve što smo mi mogli da ponudimo. U suprotnom, sud će rješavati taj problem. Ja ga nisam stvorio, mi smo ga naslijedili, da pokušali smo na neki način
iznaći rješenje da se taj objekat ipak gradi i bilo bi mi zaista drago ako bi sa tim se krenulo. Ako ne, ja tu ne mogu zaista uraditi ništa, obzirom da je nastao, taj problem nastao puno ranije. On je u velikom dijelu pravne prirode, tako da će... Za sve one koji ne razumiju šta je renta, evo malo ćemo vas i... Pa to je, općina ima određena prava kao nivo vlasti, ima određena prava, ima svoje izvorne prihode. Nema tih puno prihoda, nažalost, mi živimo od njih, mi od njih plaćamo užine djeci, mi od njih vozimo vodu ljudima koji te vode nemaju i tako dalje. To je znači izvorni prihod općine. Kada je u pitanju prihodi općine, moram reći da kada je građenje, bilo koji objekat koji se gradi, čak i privatna kuća i bilo kakav objekat na općini Novi Grad, u zavisnosti od površine, na njegovu izgradnju se plaća renta. Postoji nešto drugo, postoji također kao izvorni prihod općine porez na promet nepokretnosti ili nekretnina. U ovom slučaju, kada je u pitanju Bauhaus, obzirom da smo o njemu počeli pričati, napravljen je promet nekretnina između firme Žica i Bauhaus, ali je prodato slobodno građevinsko zemljište i u tom slučaju je plaćen porez. Međutim, kada je u pitanju gradnja, taj porez bi se platio i da nije trebalo ništa graditi. Kod bilo kojeg prometa, kod prometa stana plaća se porez. Ali kada je u pitanju gradnja, općina ima svoja određena prava i ona se zovu renta. Ta renta je u stvari porezna pogodnost lokacije na infrastrukturu koja tamo već postoji, na put, kanalizaciju, vodu, električnu, sve ono što postoji na jednoj lokaciji. Neko sada te pogodnosti koristi i u ovom slučaju, recimo, ako je firma godinama ulagala u određeni lokalitet, njoj se dalo pravo da ona može da na tom lokalitetu gradi, posebno ako su bili postojeći objekti, da ona gradi bez plaćanja te rente, i to je jedini izuzetak koji je u zakon napravljen, a ovdje je slučaj da se pokušalo to pravo, da se pokušalo pravo građenja bez naknade prodati jednostavno. I sada ja sam rekao ljudima iz Bauhausa, ja pretpostavljam da oni to još nisu, to jesu ugovorom definisali sa Žicom, ali pretpostavljam da još nisu platili kroz ugovor prema Žici, jer je Žica trebala da obezbijedi za njih sve građevinske dozvole. A na ovaj način je to prema svemu, kako sam ja informisan od strane pravobranioca, bilo nemoguće. U ovom slučaju, ukoliko oni bi to naravno platili tek nakon pravosnažnosti rješenja, nijedno rješenje do sad nije bilo pravosnažno i vidjet ćemo šta će se desiti. Ali ja sam i dao jednu uputu ili jednu mogućnost, naravno, ukoliko oni nisu platili svome kupcu te usluge iz pribavljanja dozvole, onda im je taj novac vjerovatno na raspolaganju za uplatu rente. Oni će se naravno opredijeliti šta da rade. Ali nemoguće je da se gradi jedan tako veliki objekat, a da u tome od te izgradnje općina nema apsolutno ništa. Da to pravo koje znači, se tiče... To je, tako je. Mi nemamo pravo se odreći onoga što je zakonska izvorni prihod općine. Njih je jako malo. Mi te prihode koristimo u izuzetno važne potrebe naših građana i nemamo pravo, naravno, jer je to stvar zakona, nemamo pravo nekoga osloboditi ako on to pravo na oslobađanje nema. U ovom slučaju investitor takvo pravo ne posjeduje. Evo, mi smo pokušali naći neki modalitet koji bi bio prihvatljiv i investitoru i općini Novi Grad. Nažalost, meni su ljudi rekli kada su bili kod mene da je njima rečeno i u općini. Naime, načelnik raniji Damir Hadžić, koji je bio prvi s kojima se na tu temu razgovaralo, rekao da se može na taj način pribaviti građevinska dozvola. Ali i prije nego sam ja počeo raditi u općini Novi Grad, je na to skrenuta pažnja i općinski pravobranioc je reagovao u tom pravcu i ljudi, oni su zaustavljeni. Zašto je njima data takva informacija, da li je tim putem moglo ići, ja ne znam, ja bih volio da smo stvar vodili od početka, bilo bi puno jednostavnije, ali evo, imamo između ostalog i takvih problema u koje smo samo upali, pa moramo tražiti neka rješenja, a mi ih nismo napravili, ali vjerujem da uvijek postoje neka rješenja. Nama su ljudi iz Bauhausa rekli da bi otprilike do kraja januara trebali dati informaciju o tome da li su spremni na ovaj način reagovati. Gospodin koji je bio predstavnik te firme iz Njemačke je rekao da što se njih tiče i nije toliki problem u novcu koliko je stvar principa. Njima je bilo rečeno određeni put na koji mogu doći do dozvole, a kasnije je to izmijenjeno. Ja ne znam zašto im je rečeno tako. A znamo koliko Njemci drže do principa, tako da nadamo se da će se ovaj problem riješiti u narednom periodu, ali svakako ćemo pratiti šta se dešava sa izgradnjom i tog objekta. Rekla sam prilikom ulaska u vaš studij da mi je zadovoljstvo razgovarati s vama jer smo generacijski blizu, ali to mi se ne dešava baš često sa ljudima iz vlasti. Pa evo, mladima ćemo posvetiti ovaj naredni dio razgovora kao mladi načelnik. Ja mislim najmlađi u Bosni i Hercegovini. Pa i ja mislim da je načelnik Viteza nekih
manje od mjesec dana stariji od mene. Znači, vas dvojica dijelite tu titulu najmlađih načelnika u Bosni i Hercegovini koji će, nadamo se, posebnu pažnju posvetiti mladima, svima ostalim. Tako, imam sreću da i u općinskom vijeću imamo dosta mladih iz skoro svih stranaka, imamo mlade vijećnike. Tako da je jedna dobra atmosfera i na samim sjednicama općinskog vijeća, to se osjeti uvijek u radu. Više energije. Ne prigovaram ništa starijim kolegama, ali lijepo i kad smo mi tu. Da, puno. Veoma je lijepo. Da li općinski vijećnici već predlažu neke projekte za mlade koji bi u mnogome olakšali njihov život na području općine? Pa, do sada nije bilo puno prijedloga, obzirom da se radi o usvajanju budžeta i bila je samo konstituirajuća sjednica vijeća, usvojen nacrt općinskog nacrt budžeta. Jedna sjednica je bila direktno vezana za izbor vijećnika u gradskom vijeću, to je bila jedina tema. Tako da očekujemo već od naredne sjednice neke konkretne prijedloge. Ja ću reći da preduzeće Lokom, koje je komunalno preduzeće koje je formirala općina Novi Grad, može uraditi mnogo kada su u pitanju mladi na prostoru općine Novi Grad. Naše ideje su u tom pravcu. Ovo preduzeće upravlja sportskim objektima u vlasništvu općine, dvorana Rami Salče na Mojmilu, sportska dvorana na Dobrinji, stadion Otoka i tako dalje. Mi ćemo vidjeti da pored ovih sportskih sadržaja koje smo imali, također imamo izgradnju dvorane Srce u Buča Potok koja je u završnoj fazi, da ovaj dio sportskih sadržaja bude obogaćen i kulturnim određenim aktivnostima. Imali smo situaciju da su uglavnom svi koncerti koji se dešavaju u Sarajevu bili ili u Skenderi ili u Zetri. Mislim da u nekoj od ovih dvorana se mogu organizirati koncerti i slične aktivnosti koje se tiču mladih. Ja mislim da najvažnije za naše mlade u stvari je jedino i samo posao, to nam je najveći problem, bez obzira na ove sadržaje koje mi možemo da nudimo u prostoru. Tu ćemo imati puno posla, moramo u značajnoj mjeri promijeniti ambijent. Nažalost, imate li ideje za promjenu ambijenta u tom pravcu? Imamo mi ideje, mi ćemo morati, počeli smo komunikaciju sa investitorima, sa privatnicima, formirat ćemo klub privrednika ili privrednu komoru općine Novi Grad gdje ćemo okupiti sve privrednike i probati da na njihove ideje reagujemo na najbolji način. Oni uglavnom znaju bolje od nas kako se otvaraju radna mjesta, to jeste njihov zadatak, ali općina im u tome može naravno biti od velike pomoći. Određene firme smo već posjetili, imali kontakte s njima. Moram reći da nam ne ide na ruku ukupna ekonomska situacija u Bosni i Hercegovini koja je ovakva kakva jeste, teška, ali određene prednosti koje imamo u općini Novi Grad ćemo morati iskoristiti u tom pravcu. Da sada ne otvaram teme, postoje neki projekti koji se tiču informacionih tehnologija, koji se tiču takozvanih tehnoloških parkova u kojima se može na brz način i jeftino otvoriti radno mjesto kada su u pitanju različiti kompjuterski programi ili izrada programiranja koji može da bude i izvozni proizvod, da se radi negdje u Sarajevu, a da se radi za tržište Amerike, Europe ili bilo gdje. U tom pravcu planiramo obezbijediti određene prostore kako bi ih ponudili manjim firmama. Ovo je vrsta posla ili firme koje su najbrže rastuće u svijetu. Resursa im je vrlo malo potrebno da imaju prostor, internet, kompjutere i obrazovanje ili znanje u toj oblasti. Mi imamo dosta ljudi ili dosta mladih ljudi koji se u tim poljima dobro snalaze i u svjetskim okvirima, ne samo u našim, tako da tu vidimo jedan od mogućih prostora. U sve drugo, naravno, ćemo raditi. Bili smo u posjeti fabrice Zrak u Buča Potoku već dva puta, pokrenuli određene aktivnosti da zajedno s njima taj prostor pretvorimo u industrijsku zonu. Imali smo određene razgovore i sa firmom Bekto iz Goražda na temu njihovog ulaska moguće u te prostore, otvaranje nekog od svojih pogona. Još smo u tim razgovorima, nemamo konačnu odluku, ali evo u periodu koji je pred nama pokušat ćemo. Otvarajte fabrike, načelniče, tako je, znam da je to naj... biti zapamćeni kao jedini u Bosni i Hercegovini. Interesuje me i da li vam je vaše obrazovanje za ovu lidersku poziciju pomoglo, evo, na ovom samom početku? Pa moram priznati da meni tema nema ništa nepoznato u ovome što u općini. Kolega Dževad Bačirović mi je rekao, načelnik općine Centar, da je njemu prvih 6 mjeseci načelnikovanja bilo najtežih 6 mjeseci u životu. Meni nije, uglavnom zato što nije, zato rekao je da je to bilo zato što mu je sve bilo novo, zato što dosta stvari nije znao. Ja mislim da nemam puno stvari koje su mi nepoznate, ali imam puno posla. To je nešto drugo. Vrlo često se radi bez ikakve pauze do
do kasnih večernjih sati, vikend se rijetko može uzeti slobodan. Vrijeme. Pa ja sam načelnik i dok sjedim ovdje i kući i bilo gdje, mislim, u tom smislu se ne može se prestati misliti o ovim stvarima i vrlo teško je odrediti radno vrijeme. To je, naravno, radno vrijeme ima općina Novi Grad, ali ja kao načelnik u bilo kojem dijelu grada kada se krećem ljudi me prepoznaju kao načelnika i ne mogu reći da sam izvan radnog vremena jer uvijek imam i pitanja i odgovore, ali evo mislim da je izuzetno važno da ono što sam ja u životu radio do sada, ono o čemu sam učio da je direktno vezano za ovo što sada radim, tako da stvari ne moram učiti u hodu, većina stvari mi je poznata, a naravno svaki problem ili svako rješenje koje imamo ima određene karakteristike koje se kroz rad saznaju, rješavaju i tako dalje. U svakom slučaju jako dobro je predznanje koje se ima u ovim slučajevima. Mislim da se može primijetiti na ljudima koji budu iznenađeni određenim poslom, koji tek počnu da nešto rade i postoje slučaje gdje ljudi ne uspiju da se snađu, gdje ne uspiju da se uklope u taj posao. Ovo što ja radim mislim da je nešto u čemu mogu da se snađem. I dobro se snalazite. Nadamo se da ćemo i u narednom periodu pričati o ovako dobrim projektima koje planirate, ali i o njihovom pokretanju. Vidimo se mi naravno još u studiju Sarajevskog jutra i u toku 2013. godine. Tako je. Po jutru se dan poznaje. Da. Hvala na pozivu.